Brojne generacije izveli su na put prosvjetni radnici Srpske. Bilo je teško jer su neke generacije učile i u ratnom periodu, a sada je novi izazov i nepoznanice donijela pandemija. Sve to uspješno prebrođeno jer biti učitelj jedno je od najplemenitijih poziva. Na Dan prosvjetnih radnika ukazano je na njihovu ulogu u razvoju i obrazovanju djece, ali i poboljšanje položaja i statusa u društvu. Učiteljica Vesna Zekanović iz osnovne škole Petar Kočić u Prijedoru svoj radni vijek počela je davne 1993. godine u školi u kojoj i danas radi. Izvela je mnoge generacije i, kako kaže, odrastala je sa djecom. Omiljena je učiteljica đacima u svojoj školi, a bila je i djeci preko malih ekrana i online nastave. Da nije bilo ljubavi, ne bih ostala ovdje. Posao učitelja je jako težak, kako sam i rekla, ali je najljepši na svijetu. Svaki dan ste sa novom mladošću. Koliko vole učiteljicu Vesnu, najbolje govore njeni đaci iz drugog jedan. Baš mi se sviđa na nastavi i ovo je najbolja učiteljica koju bih ikad mogla zamisliti. Meni je baš lijepo u školi, učiteljica mi je ona najdraža. Lijepo mi je kad učimo kod kuće, zadaću kad radimo, baš mi je lijepo u školi. Meni je baš lijepo, učiteljica nam lijepo to i objasni, da mi to razumijemo. Da je biti prosvjetni radnik težak i odgovoran posao najbolje zna i učiteljica u penziji Branka Lovrić-Bosnić iz Banja Luke. 35 godina provela je u učionici, a na put odrastanja izvela je brojne generacije. Potekla je iz prosvjetarske porodice, a kroz život i profesiju vodila ju je ljubav prema djeci. Ono što je najljepše u ovom pozivu, da i mi, učitelji, sačuvamo u sebi ono divno, radoznalo dijete. Položaj prosvjetnih radnika nije uvijek na zavidnom nivou. Cilj je poboljšanje njihovog statusa. Nastojimo da i ovog dana, ne samo i ovog, nego bilo kojeg dana u godini, ukažemo na značaj i potrebu poboljšanja materijalnog i socijalnog statusa prosvjetnih radnika. Poseban značaj jeste i sama činjenica da u prethodne dvije godine naši prosvjetni radnici su stoički izdržali sve uslove koje je diktiralo koronavirus. Još jednom je ukazano na važnost prosvjetnih radnika u formiranju ličnosti djece, a kasnije i mladih ljudi koji će biti nosioci važnih procesa u društvu.